Tri utakmice, tri pobjede, uvjerljive i potpuno zaslužene. Iako su jugaši u tek stvaranju svoje nove igre, glavni trener dan poslije odmora jasno ističe. Pa sa većinom stvari sam zadovoljan. Pobjede prvenstveno, ali i način na koji smo igrali. Malo smo bili i bolji nego što smo svi to skupa očekivali. Vrlo smo kratko vrijeme zajedno i nije ni realno očekivati, ne znam kako, vrhunsku igru, ali evo, protivnici su bili točno po mjeri. Mi smo odigrali na jednoj razini Lige prvaka i ušli tamo gdje ja se nadam da nam je i mjesto, tako da u principu smo vrlo, vrlo zadovoljni. Dosta je bilo promjena u igračkom kadru. Istaknuli su to posebno na nedavno održanoj konferenciji za medije iz Dubrovačkog stručnog stožera, koji danas, nakon tri odigrane službene utakmice, imaju ipak nešto jasniju sliku doprinosa igrača. Pa zadovoljno sam sa svima. Predstava je stvarno bila dobra od strane svih igrača, kako ovih starih, nekakvih starosjedioca, tako i novih igrača koji su došli tokom ovog ljeta. Mislim da su se oni vrlo, vrlo brzo uklopili. Fizički smo za sad dosta dobri, ali još je dug put pred nama i morat ćemo puno, puno raditi isto tako na našoj fizici, da ne bi uključiti tenucima padali. Ali ovo što ste pitali, stvarno ne mogu reći da sam sa nekim nezadovoljan. Ni sa mladim igračima, žao mi je što je samo 15 igrača moglo nastupati, mi imamo 18 igrača ove godine. Desna ruka treneru Kobeščaku od ove godine je Igor Računica, koji se u Gruž vratio nakon 17 godina. Kvalifikacijske utakmice skupine za Ligu prvaka, kako kaže, detaljno je gledao, a za Dubrovačku televiziju prognozirao je domet Juga u navedenom natjecanju. Pa ja se nadam da može puno. Mi smo jedna radna ekipa, jedna mlada ekipa, jedna nova ekipa. Imamo 4-5 novih igrača koji su... Nastojimo priključiti što veći broj naših juniora iz omladinskog pogona i mislim da je turnir koji smo odigrali za vikend jako dobar u cijeloj onoj pripremi za njihov nastavak karijere. Liga prvaka je svakako veliki izazov za sve nas, skupina je takva kakva jest, znamo da smo u skupini sa Prorekom, sa Olimpijakosom i Dinamom. Nastojat ćemo pružiti što bolje partije i već prva utakmica 26. ovog mjeseca može biti odlučujuća u Pireju. Idemo ko ne favoriti, što ne znači naravno da nećemo pokušati već otkinuti bodove. Priliku za četvrtu uzastopnu pobjedu ove sezone, prvu u novoj sezoni regionalne lige, jugaši imaju već u subotu kada će na bazenu u Gružu ugostiti vaterpoliste Solarisa.